dalje problem nerazumijevanja središnje vlasti, vlade, koja u biti sve države članice pametne koje su uspješno iskoristile europske fondove, radile su na način da su pomogle tehnički i financijski lokalne jedinice prvo u pripremi projekata, a zatim u sufinanciranju projekata kada su se provodili. Nažalost, to u Republici Hrvatskoj izostaje i zbog toga naravno nema mogućnosti korištenja europskih fondova. Što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, mi smo predstavili već na gospodarskom forumu i sad na investicijskom forumu svoje prioritete i projekte. Ono što stalno naglašavamo je da nema jake Hrvatske bez jake Slavonije. Jako nam je važna poljoprivreda, srce poljoprivredne proizvodnje je upravo u Slavoniji. Kao jedan od važnih infrastrukturnih projekata istaknuli smo kanal Dunav-Sava i onda financiranje sustava navodnjavanja i zaštite od poplava što se veže uz izgradnju tog kanala. To je inače jedan od projekata koji se sigurno može financirati iz europskih fondova. Ovdje smo vidjeli da sama županija zajedno sa razvojnom agencijom ima pripremljenu razvojnu strategiju koja je definirano dosta potpornih centara za poduzetnike, za obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Vidi se specijalizacija u smjeru voćarstva i povrtlarstva koje je jako važno, vinarstva. Želi se naravno koristiti potencijal drva, slavonskog hrasta, pa i zato poseban centar organiziran. Sad trebaju financije, a te financije moraju doći od osko, znači preko vlade, iz europskih fondova i samog državnog proračuna. Nažalost, vidimo da ova vlada u 2,5 godine bilježi samo gospodarski pad, velike galopirajući deficit i dug, a onda što radi? Reže rashode upravo prema lokalnim jedinicama. Evo sad su objavili nacionalni program reformi za 2016. godinu, zacrtali su 500 milijuna kuna manje područjima u posebnoj skrbi. To je upravo između ostalih i Vukovarsko-srijemska županija. Time oni daju jasno do znanja da ne vode računa o Slavoniji. U četvrtak su usvojili, i to je jako važno, kartu regionalnih potpora. Premijer je prije 2 godine izjavio da neka mu se osuši ruka ako zaboravi na Slavoniju, a sa ovom kartom regionalnih potpora spušta razinu mogućih potpora prema poduzetnicima upravo u kontinentalnoj Hrvatskoj, čiji je dio sad i Slavonija, na 25%. I to je užas koji se događa trenutno u Republici Hrvatskoj, zato što imamo vladu koja ne zna što radi. Hvala vam. Još samo jedno pitanje, molim vas. Dojam je kako građani u Hrvatskoj dovoljno nisu upoznati s tim načinima privlačenja EU novca. Je li potrebna neka šira nacionalna edukacija ili možda od ideje do realizacije u par rečenica da nam kažete što je potrebno? Definitivno ste u pravu. Važno je naravno što više raditi na informiranju i educiranju. Žalosno je da recimo, evo svi sad već govore da je moj ured, mali ured, znači zastupnik u Europskom parlamentu, odradio više edukacija po terenu od svih ministarstava zajedno. Te institucije su tu da spuste znanje o europskim fondovima na teren, na lokalne jedinice, na poduzetnike, na neprofitne organizacije, na mlade, na znanstvenike. A u biti kad tražite publikacije, meni se sad javljaju instituti i svi ostali gledajući u publikacije koje smo mi kao ured napravili za mlade, za poduzetnike, za lokalne jedinice, a to bi trebala raditi ministarstvo.